žena, to je jasno kao na dlanu. Sad si baš sasvim spavana, daj se dozvedi, gnjavi što ti muzer i fakinima. Dobar dan, mlada Regino. Dobrodošli, gospodine pastore. Dakle, vi, gospođo Alvin, nećete osigurati. Pa ne, ostavimo tako. Pa ipak se jedino gospodin pastor razmahivao svijećom. No, gospođo Alvin, ja kako čujem, vi opet imate vaše posao. Ali bilo bi svakako čudno kada bi zanimanje za stvari kao što je umjetnost bilo kadro da otupi u čovjeka te prirodne osjećaje. Nego sad me više brine, hoćete li ga uopće moći prepoznati? Da, gospodine pastore. Pa to je čudno. Pa što kažete na ovo, gospodine pastore? Kažem... Uistinu izgubljeni sin, gospodine pastore. Aha, a u mene nekako dojma da ti mladi umjetnici nemaju sredstava da osnuju i dom, i ognjište, i obitelj. Kako je moguće da jedan malo čudoredni muškarac ili jedna malo čudorednija žena živi pod takvim okolnostima? Pa što da rade? Što da rade? Sad ću vam još nešto reći. Ja sam bio stalni umjetni gost u takvim zajednicama. Aj, to baš... Baš u nedjelju. I znate gdje sam ja naišao na taj nemoralno koji vi toliko pričujete? Ne, hvala Bogu. Kažem da osvam ima pravo svako riječ. Pravo. Pravo uz ovakve nadzore. I zahvalite samo vašem dragom Bogu što je meni bilo dovoljno snage da vam izbacim iz glave te vaše sumanute namisli i da vas vratim u kuću vašega muža. Istina je da je moj muž umro jednako pokvaren kakav je živio cijeloga svoga života. Očevi grijesi ponovno se povraćaju u djeci. Očevi grijesi? A da! Došao mi da ga zvizne! Ja da jedno posljedne saglasa! Ja da je moja vlastnika slučnika! Nije li pravo i pohvala? Nije li pravo i pohvala? Ako neki čovjek podigne... Ako neki čovjek podigne, ono što je pala! Ne mogu ni pomisliti da radim! Što da nisam da bolesti? Počeo sam dobivati strašne glavobolje. Tu od straha. Osjećao sam kao da me sapinju željezni prsteni oko zadnjika. U mene čuči nešto sablas. Kako ste to nazvali? Sablas! Fantastično, gospođa Alvin. Fantastični plodovi ove vaše bezumne lektire, gospođa Alvin. Odlični plodovi. Sada! Vidite se vratim! Da. Što će čovjek u ovakvom vremenu? Ne vidimo li uskoro stolu? Nisam i stol postavila. Želim glasi Borijan. Pa ipak se nitko drugi nije razmahivao svijećom osim gospodina pastora. Pa ipak se nitko drugi nije razmahivao svijećom osim gospodina pastora. Pa ipak se nitko drugi nije razmahivao svijećom osim gospodina pastora. In my heart I have the warm desire and that one... Kako ti se čini, Regina? Sam ti sada moja oslobodila toga spočitanja koje te imi. I sam ti sada oslobodila dušu, jesam li, jesam li? Aaaaaah!
majko. Moja se duša slomila. Šta me što voliš, Mila? Ne moći ni pomisliti na nas. Šta me što voliš? Šta mi je ovo? Sada što? Morfiju, bravo. Sada daj! Ne, sad ću vas se stane čakurica. Sada daj mi to, sada daj mi! Ne, još! Sada daj mi to! Kada si mi to živo dala? Kada si mi to živo dala? Ovo ti si ga nazvak, nisam te tražio! Upala! Majko! Upala! Majko! Majko, daj mi sunca. Majko, daj mi sunca. Sunca! Sunca! Osvane, šta ti je? Sunca! Osvane, šta ti je? Sunca!